Ovo je još jedan zabavan i jednostavan eksperiment koji možete provesti u proljeće ili u vrijeme Valentinova. Treba vam samo bijeli papir, flomaster ili bojice, tanjur i čaša vode. Nacrtajte cvijet na običnom bijelom papiru i obojite ga bojicama ili flomasterima. Zatim pažljivo izrežite cvijet. Ulijte malo vode u vaš tanjur i pažljivo pustite vaš čarobni cvijet na površinu vode. Ubrzo će se latice početi otvarati, baš kao pravi cvijet koji cvjeta. Vaš čarobni cvijet pokreće impresivan znanstveni fenomen nazvan kapilarno djelovanje. Zahvaljujući tome, papir vrlo brzo upija vodu.